Vredne nagrade su danas... Mladost, mladost, lijep rok, lijepo sve, ali izgleda da... On si igru! Crno oko, slabo. Želi doći do borbe, kaže Kikel, gotovo Kikel, dajte mi izić van arene, Hari kaže... Dobro, što ako se ne ufati? Da? Pobjeda je pobjeda, jel? Je li gotovo? Kaže Kike, kraj. Balkanac sjedi na dubici. Keno je tu, je li tako Keno? Neće, neće. Kad neće, neće, zna se gdje će. Vraća se kući. Njegov vlasnik će razmisliti gdje će, šta će, kako će. Hoće li...